to je ta posebnost da imamo tu jednu grupu naših proizvoda sa BC čuvarom sklopa. To su, ove godine je to 13 hibrida koji su dodatno uz fungicid tretirani su dodatno insekticidima. Posebno prednost ovoga je to da, dakle, imamo sjeme zaštićeno i protiv zemljišnih, većeg broja zemljišnih insekata. Imamo hibride, od tih 13 hibrida, tu su hibridi u svim FAO grupama, od 200 do 700 grupe, dakle imamo i hibrida tretiranih, dakle u toj grupi BC čuvar sklopa i hibride koji se ne nalaze tu. Još od posebnosti bi ovdje naglasio tu našu crvenu grupu hibrida koji imaju crvenu boju, koju imaju tu poseban kvalitet zrna. To su hibridi koji smo mi ugovarali u merkantilnoj proizvodnji. Ove godine smo do sada već ugovorili preko 1000 hektara proizvodnje merkantilnog kukuruza. To su dva hibrida, to je hibrid Pajdaš i hibrid BC572, koje ćemo izvoziti u Europsku uniju. Ovdje bi još htio naglasiti, odnosno dati preporuku našim proizvođačima, budući da trenutno su optimalni rokovi za sjetvu kukuruza, ali ovdje želim napomenuti da za Slavoniju od 1. do 10. 12. svibnja možemo sijati još uvijek FAO grupu 400. Do negdje 20. svibnja možemo sijati FAO grupu 300. Dakle, i do kraja svibnja možemo sijati još 200 grupu. Mi u ponudi imamo veliki broj hibrida i dovoljnu količinu hibrida u 400 grupi, to je naš Pajdaš 418B. Od 300 grupe tu su naši novi hibridi, BC306 i Kekec, to je hibrid BC344 i 354. Od FAO grupe 200, dakle za sami kraj svibnja, to su hibridi BC282 i 244. I za posebnu sjetvu preporučio bi hibrid, dakle, ili se tu radi po nekakvim, dakle, nakon nekakvih sjenaža ili ječmova, dakle, za sijanje u lipnju, to je naš hibrid BC191.